Nismo imali sreće u Portugalu, jednostavno nije nam se dalo. Ali pred nama je zajednički revanš i tu ćemo dokazati da smo ipak bolji od preskupih portugalskih zvijezda. Ekipa našeg magazina bila je prošlog vikenda u Portugalu sa bosansko-hercegovačkim igračima i navijačima. Nikada do sada u ovih 8 godina nismo se uplašili neke priče i nikad do sada nismo donijeli odluku da priču kakva je da je ne objavimo u 60 minuta. Zbog toga i plaćamo visoku cijenu naše nezavisnosti i profesionalizma. Ipak, prvi put nam se dešava da ne želimo objaviti priču. Naime, svjesni smo koliko je revanš u Zenici važna utakmica za sve nas koji volimo svoju domovinu i znamo kakva nam se prilika ovoga puta ukazala. Ali isto tako smo svjesni da nikada ne smijemo lagati naše gledatelje, a da smo odlučili da objavimo reportažu iz Portugala u iskrenoj želji i namjeri da ne narušavamo atmosferu unutar reprezentacije, morali bi lagati. Tačnije, morali bi prešutjeti mnoge grozne lisabonske činjenice, propuste, familijarne, kumske, veze unutar rukovodstva reprezentacije, nogometnog saveza i polusvijeta koji se okupio oko najsjajnije generacije bosansko-hercegovačkog fudbala. Kako ne bi pokvarili nogometnu čaroliju koju su stvorili naši genijalni navijači, da ne bi dodatno uznemiravali naš stručni štab i igrače pred historijski meč u Zenici, priču iz Portugala ostavit ćemo za neku drugu priliku. Svakako će biti vremena da se govori o sumnjivim menadžerima i o mafiji saveza, i o sramnim događajima iz portugalskog glavnog grada i o besposličarima koji sebe zovu prijateljima reprezentacije, a koji do jučer nisu znali čak ni osnovna pravila nogometne igre. Ovim putem samo molimo, preklinjemo selektora Čiru Blaževića, u čije ogromno nogometno iskustvo ne sumnjamo, da do utakmice u Zenici igrače pošalje u strogi karantin i da im zabrani sve kontakte sa ovdašnjim polusvijetom koji ih je okružio. Jer prevažna je ta utakmica u srijedu da svima nama, Bosancima i Hercegovcima, a posebno igračima, ne bi u naredna 2 dana bila jedina životna preokupacija, jedino o čemu se razmišlja. Zato se igrači moraju zaštititi od pametnjakovića koji dijele besmislene savjete i završavaju svoje, uglavnom sramne aranžmane. A o porazu u Lisabonu, o revanšu u Zenici, specijalno za 60 minuta govori najbolji, najvažniji fudbalski komentator u historiji bosansko-hercegovačkog sportskog TV novinarstva. Prenosio je preko 50 utakmica našeg nacionalnog nogometnog tima. Bio je na po 4 svjetska i evropska prvenstva. Komentirao je 11 finala Lige prvaka. Sabahudin Topalbećirević, Bahinih 5 minuta. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine izgubila je sa 1:0 u Lisabonu. Pa šta? Ko nije gubio od Portugala ne tako davno, na primjer, prije 3 odnosno 5 godina i na svjetskom i na evropskom izgubili su Englezi, nadobudni, bahati, ubjeđeni u titule, a pritom još i namagarčeni od Ronalda i kompanije. Velika nada donosi veliko razočarenje, ali ovdje mjesta za razočarenje nema. Ima još revanš, pa bi se razočarali ako bi, na primjer, doživjeli neki teži poraz, u šta sumnjamo, a čvrsto vjerujemo da ćemo, ako ništa, dobro namučiti Portugalce. Jer tek sada treba imati volju. Želja za pobjedom bezvrijedna je ako nemate volje pripremati se. Inače, zemlja za koju igraju ovi igrači su samo oni koji moraju. Zemlja gdje iole bolji Srbin ili Hrvat igra za susjedne države jer misli da je još uvijek bolje. Ali zemlja sa tolikim brojem talenata da joj fali samo sistematski rad kojeg nema. Jer manje više na svim pozicijama, pa tako i sportskim i nogometnim, sjede dojučerašnji beskućnici, danas nadobudni kao sportski radnici koji preko čire i momaka čuvaju svoja mjesta u foteljama, ne osvrćući se na mlade i sposobne menadžere, kadre da vode naš sport ka velikim stvarima. Ali zar nam nije tako u svim ostalim sferama života, gdje u javnim kompanijama sjede direktori po 10-15 godina u zemlji šutnje, gdje će se za jedno putovanje ili jednu kartu prodati sve, i obraz i čast, a za nešto malo više para i država. Nogometna reprezentacija naše zemlje je uistinu incident, kao što je to, na primjer, u filmu Dani Stanović ili Jasmina Žbanić. Reprezentacija kojoj je falio samo neko ko će ih počastiti sa lijepom riječju, reći im da su najbolji, a oni da svoj talent koji posjeduju sprovedu u djelo. Čiro Blažević, čovjek koji ima između 73 i 77 godina, ovisno o putovnici koju posjeduje, na kraju krajeva to nas ne bi trebalo biti briga,
briljantnog je uma još uvijek. Na pragu je svog najvećeg uspjeha, bez obzira na Dinamo ili 3. mjesto sa Hrvatskom. Ovo bi bilo nešto posebno. I zato mu još uvijek vjerujemo. Ako je iko zaslužio Džeku, Misimovića, Spahića, Pjanića, Salihovića i Biševića, ama sve ove momke, onda je to Ćiro. Ali sreću morate i treba da zaslužite. Ne dolazi ona tek tako sama. Ako je iko zaslužio Ćiru, onda su to ovi momci. Ćiro je rušio barijere ljubaznošću, ali i uzvraćao udarce tamo gdje nije mogao lijepom riječju. Čovjek koji se budi u 6, a liježe poslije pola noći, koji uživa u intervjuima i laskanju, želi svim srcem da ovu zemlju odvede na svjetsko prvenstvo i da bar malo ujedini narode na ovim prostorima. I vjerujte da je uspio. Evo, vaš komentator je dobio prije i za vrijeme utakmice u Portugalu najmanje 50 poruka iz cijele Bosne, Srbije i Hrvatske, gdje običan narod svom snagom navija za našu zemlju. Hrvatska televizija, koja koliko ja znam nikada od 95. do danas nije prenosila niti jednu utakmicu nekog našeg tima, prenosila je našu reprezentaciju i prenosit će je opet. Ogromna, ako ne najveća zasluga, i zato pripada Ćiri. Usput, hvala susjedima na velikoj podršci, nedvojbenoj, svejedno da li zbog Ćire ili ne. Je li ga ova zemlja onda uopšte zaslužila kad moralne lekcije pokušavaju da dijele oni koji joj ama baš ništa nisu dali, a sve su uzeli od nje? Bosna i Hercegovina kao država sa plasmanom sa jedne strane i bez plasmana sa druge strane u Južnu Afriku neće više biti ista država. Plasman bi nam popravio posrnuli imidž. Obične ljude spasio bar malo od jada i bijede, gdje gledaju oko sebe novokomponovane bogataše, stvorio nadu u neko bolje sutra. Poraz bi jedan dio države ostavio ravnodušnim, a Bošnjacima, kao najbrojnijem narodu, donio novi udarac ravno u srce, bez izgleda za vedrim nebom i čistom dušom. Znam da se Ćiro često pita šta mu sve ovo treba. Znam da je bilo najbolje rješenje još 2002. da se dovede onda kada su ga rušili oni koji mu se danas klanjaju i uvlače. Jednom sam ga zvao na telefon dok je bio trener Irana, samo što nisam znao da je tada u Teheranu bilo 3 sata ujutro. Gdje si, majstore, rekao? Znaš li koliko je sati, dragi Baho? Upita magični Ćiro, 3 sata je ujutro, sine. Izvini. Ma i onako ne spavam, usvrati i pita sam sebe šta će mu sve ovo. Ali to je samo tad pomislio. Već ujutru je samo mislio kako odvesti na Iran na svjetsko prvenstvo. Sada opet neće spavati ove 2 noći. Sanjaće Južnu Afriku sa svojom Bosnom, jer on je uistinu Bosanac, Hrvat, ponosan, ali pravi Bosančeros, kako sam kaže. Čovjek o kome je napisano toliko članaka kao nikom drugom, čeka članak na kojem će pisati: Ćiro odveo svoju Bosnu na svjetsko prvenstvo. A i mi svi čekamo i nadamo se, jer nada posljednja umire. A volimo te, iako ne odemo, a molimo te da ostaneš sa ovim momcima do 2012. godine. A o kraju ovoga života, o kojem ne voliš baš da pričaš, nemoj ni da razmišljaš, jer te još uvijek trebamo. Jer Kina, gdje te navodno traže fakat, ne bi bila za tebe, a i da te ne bi opet probudio u 3 sata ujutro. Prilike za odlazak na svjetsko prvenstvo su rijetke i mudar čovjek neće propustiti jednu od njih. Sretno ti bilo u srijedu, sretno momci vama, igrajte za sebe, za Ćiru i za ovu malu, napačenu, drsku, lopovsku, ali ponosnu i kao iz bajke lijepu Bosnu i Hercegovinu. Kakav god bila, naša je i vaša je. Ako smo zaslužili svjetsko prvenstvo, Bože, pomozi nam.